Pozdrav, strastveni navijači Hajduk Splita. Imam vruću vijest, pravu nogometnu bombu koja će iznenaditi sve zaljubljenike u Hajduk. Naša momčad ne prestaje rušiti rekorde, prijatelji moji. Ali prije nego otkrijem tu tajnu, dajte već onaj like, pretplatite se na kanal kako ne biste propustili nijedan ekskluzivan sadržaj, jer ono što ću ovdje reći je jednostavno epohalno. Zamislite samo, nakon nevjerojatne pobjede protiv Gorice od 3:0, Hajduk nije samo osigurao naslov jesenskog prvaka, već je također oborio impresivan rekord. I znam da ste znatiželjni, ali prije nego pustim tu bombu, dopustite mi da vas smjestim u ovaj svijet nogometnih emocija. U 17 odigranih kola Supersport HNL-a, bijeli Hajduka imaju go razliku od 24 za i samo 9 protiv. I, držite se, u 10 utakmica nisu primili niti jedan jedini gol. Znaš li što to znači? Smjestili smo se među prvih 5 najboljih obrana u Europi, da, gospodine. Sada se pripremite jer su brojke za zapanjenje. Na prvom mjestu je francuski Nice s apsurdnom prosječnom od 0,35 primljenih golova po utakmici. Na drugom je PSV s 0,38 primljenih golova po utakmici. I na trećem je AZ s prosjekom od 0,50. A pogodi tko se sjaji na četvrtom mjestu. Točno, Hajduk, s prosjekom od 0,53 primljena gola po utakmici. A znate, ovi podaci su samo iz 25 najboljih europskih liga prema koeficijentu UEFA, drugim riječima, Hajdukovu obranu nije lako nadmašiti ne samo u nacionalnom, već i u elitnom europskom nogometu. Stvarno je nevjerojatno, prijatelju. Dakle, sada znate, ako želite biti u tijeku sa svime što se događa s našim Hajdukom, pretplatite se ovdje na kanal, uključite obavijesti i pripremite se za još uzbuđenja koja samo nogomet može pružiti. Hajduk leti visoko, a mi smo zajedno u ovoj senzacionalnoj avanturi. Idemo, Hajduk!